Cijene rastu, teško se preživljava, bar velika većina. Cijene rastu, teško se preživljava, ova rečenica, nažalost, surova je realnost većine BH građana. Ja bih rekla da je u Bosni i Hercegovini preživljavanje u današnjim standardima velika umjetnost, da doprinosi nisu dovoljni, da se radnička prava vrlo slabo poštuju i da je općenito kultura življenja na jednoj veoma niskoj razini. Više od pola miliona stanovništva u BiH dnevno preživljava sa maksimalno 5 maraka. Ovu poražavajuću socijalnu sliku potvrdilo je istraživanje UNDP-a za 2016. godinu. U Bosni i Hercegovini jedva se preživljava, pogotovo penzioneri i ovi radnici koji primaju do 500 maraka platu. Inače, to je vada nešto pozajmi, daje, prodaje mi nešto, radi na crno još dodatni neki prihod da može preživjeti. U ruralnom sektoru ko radi, ja sigurno kažem, teško. U javnom sektoru još teže, jer kasnije plate, doprinose ne uplaćuju. Znači, narod je na izdisaju. Vjerujte da jesam. Pretpostavljam da ovdje za mog vijeka nema napretka. Ako nemate nekih dodatnih primanja da vam neko pomogne, teško. Uvijek sam u nešto platim, pa malo kasnim, pa se popravim. I to je tako, šta ćemo? Cijene kao s obzirom na penziju, pošto sam i ja penzioner, stvarno, mislim, ono, kako ko preživljava, nije mi jasno. Cijene rastu, teško se preživljava, bar velika većina. A o stanju zemlji svjedoči i sljedeći podatak. U ovoj zemlji ima problema da, što bi se reklo, sastavi kraj s krajem. Negdje oko 18% stanovništva se može reći da živi na pragu siromaštva. Na posljedku napomenut ćemo i da se BH građani nalaze na posljednjem mjestu u Europi kada je riječ o kupovnoj moći, pokazala je to studija GFK. Upravo kupovna moć je, ističu analitičari, kao ekonomski pokazatelj jedan od najmjerodavnijih kada je riječ o kvalitetu života građana. Dakle, što je kupovna moć manja, stanovništvo je bliže relativnom siromaštvu i obrnuto.